Ja cijenim ljude koji su duhoviti i koji znaju da budu zanimljivi. Ali postoje pravila ponašanja na određenim mjestima. U crkvi se zna šta radi, a s druge strane znamo kakav način ponašanja možemo da imamo i u nekim kafanama. Smatram da bilo kakav vic nema mjesta na sjednici predsjedništva Srpske demokratske stranke. Mislim da je gospodin Mektić napravio jedan gaf. Nije trebao to da uradi. I ja želim da svima onima koji osjećaju da je potrebno izvinjenje da se izvinem, a u prvom redu poslanici Karadžić.